Prošlog se vikenda u Splitu igrala važna nogometna utakmica. Hrvatska nogometna reprezentacija je igrala protiv Slovenije. To su bile kvalifikacije za svjetsko prvenstvo. Utakmica se igrala na glavnom stadionu u Poljudu. Zovu ga i Poljudska ljepotica, a izgrađen je davne 1979. godine i od tada je ponos grada. Prvo smo dugo stajali u redu i čekali da nas puste na stadion. Bila je velika gužva. Ljudi su se počeli okupljati već u rano poslijepodne. Svi su nosili zastave, dresove ili crveno-bijele majice. U gradu je vladalo opće veselje. Navijači su pjevali i veselili se. Svi su bili dobro raspoloženi. Na Polju su došli i mladi i stari iz cijele Hrvatske. Kada smo napokon ušli na stadion, atmosfera je bila odlična. Nije se mogla opisati riječima. Svi su navijali i pjevali. Poljud je poznat po magičnoj atmosferi koja se može doživjeti samo na ovom stadionu. Utakmica je bila odlična. Igrači su bili izvrsni i pobijedili su Sloveniju 3:0. Slavlje je trajalo dugo u noć.